Drage kolegice i kolege, posebno draga Biljana, hvala vam što ste i u nedjelju odlučili raditi o temama koje su prevažne za budućnost ne samo naše zemlje, već i sredinama u kojima obnašate časnu dužnost gradonačelnice i gradonačelnika. Želim vam uspješan rad i želim da iz vašeg sastanka proizađu mnoge ideje koje ćemo koristiti prije svega na lokalnim izborima koji su pred nama. Sretno!